Naime, ne postoji jedan jezik koji se do sada neprecizno nazivao srpsko-hrvatski, odnosno hrvatsko-srpski jezik, već se radi o 6 različitih jezika. Naime, radi se o 6 jezika se radi. O srpskom, hrvatskom, bosanskom, hercegovačkom, crnskom i gorskom jeziku. Da bih gledalcima pojasnio stvar, najbolje je da uzmemo jedan primjer, da se u lingvistici inače primjer najbolje radi na primjerima. Imamo jedan primjer proste rečenice gdje ima samo subjekat predikat, rečenica koja glasi ja čitam. To je na srpskom jeziku. Jel, na hrvatskom jeziku se ova rečenica govori potpuno drugačije, kaže se ja čitam. Dok je bosanski jezik, međutim, potpuno drugačiji od ove prve dvije varijante i ovo se na bosanskom jeziku kaže ja čitam. Ali, hercegovački jezik je za hercegovačkom jeziku kaže ja čitam. Dok je crnski jezik možda i najinteresantniji od svih jezika, naime na crnskom jeziku se ova rečenica kaže, na crnskom se kaže pazite dobro, ja čitam. Dok je gorski jezik potpuno drugačiji od svih ovih varijanti i na gorskom jeziku se ova rečenica kaže, a ova rečenica kaže ja čitam.